Više od milion židova pogubljeno je iza ove žičane ograde. Gregor Tomaševski i Jerzy Fiolek dvojica su od nekoliko hiljada preživjeli holokausta u Auschwitzu. Na današnji dan, 1945. godine, iz logora su izašli kao oslobođeni dječaci. 69 godina kasnije, ali i svih prethodnih, oni se poput ostalih vraćaju. Ovog puta kako bi se sjetili onih koji nisu preživjeli, ali i dana provedenih iza žice koje nisu niti će zaboraviti. Sjećam se kako su spalili krematorijum, kako su spalili sve prostorije sa odjećom žrtava. Sjećam se užasnog zvuka zavijanja sirene. Bio sam u nekoj kućici i sve sam vidio kroz prozor, sav strah i tjeskobu. Logorski broj Jerzya Fioleka u Auschwitzu bio je 192.610. To se nikad ne bi smjelo ponoviti. Pričao sam o ljudima odgovornim za sve te sudbine. Pakao sam preživio dva put. Prvi put u Auschwitzu, drugi put u Berlinu. Meni se više ne može dogoditi nešto slično. Kao dijete sam to vidio i zapamtio. I više nikad nije izašlo iz mojih misli. Na drugom kraju svijeta, muzej Yad Vashem u Jerusalemu otvorio je vrata posjetiteljima. Tamo su se bliže upoznali sa sudbinom židova u Drugom svjetskom ratu. Uznemirujuće je znati da su ti ljudi to uradili u nečije ime. Još je gori taj zapljuskujući osjećaj tuge i razočarenja da su ljudi u stanju učiniti to jedni drugima. Procjenjuje se kako je više od 6 miliona židova pogubljeno tokom Drugog svjetskog rata, a ostali su spas potražili širom svijeta. 27. januar je njihov dan sjećanja, a prije 9 godina i Ujedinjene nacije ovaj su datum proglasile Međunarodnim danom sjećanja na žrtve holokausta. Lana Jašrspahić-Knežević, Al Jazeera.